Ovaj bend svira zajdeko, mješavinu tradicionalne Cajun glazbe Louisiane i bluza koji je nastao na ovom području i koji dobro ide uz riječne rakove. Usprkos laganoj kiši i jakom vjetru, stotine ljudi došlo je da se zabavi na ovom trkalištu u okrugu Brazoria. Kad nisu plesali uz zajdeko, country ili blues glazbu, jeli bi riječne rakove. Ovdje nam je zabavno i jesti rakove pravi je užitak. Još je posebnije što je sve sezonsko i uvijek jedete u grupi. Ulovljene u obalnim močvarama i rižinim poljima, ove životinjice ne izgledaju baš najljepše, ali jednom kad se začine i skuhaju, izgledaju puno bolje. Pustite ih da ključaju oko 2-3 minute, a onda ih još ostavite u tekućini oko 15 minuta. Puno je posla da se odvoje ljušture od mesa, ali ljubitelji i to vole raditi. Uživam baš u svemu, i teksturi, i okusu, i u začinima. Na festivalu riječnih rakova u okrugu Brazoria mogu se kušati i druga jela, te isprobati uzbudljive vožnje i neki neuobičajeni događaji. Kao što je natjecanje pasa u lovljenju igračke u zraku i skakanju u bazen. A ovi luksuzni sportski automobili probudili su dijete koje leži u nekim odraslima. Pokušali smo donijeti atmosferu malog grada i zabavnog lokalnog sajma i poslužiti ih s velikim srcem. Nakon što je počeo festival, u obližnjem Meksičkom zaljevu počela se spremati velika oluja koja će natopiti ovo područje rekordnom količinom kiše i velikom poplavom. No, ovaj dan festivala završio je netom prije dolaska velike oluje, tako da su ljubitelji riječnih rakova i glazbe uspjeli uživati i u jednom i u drugom.